Dobrodošli u još jednu epizodu CRO-OPS-a. Hvala vam što ste mi se pridružili i današnja je tema naravno najavljena odgoda odluke o nabavi višenamjenskih borbenih aviona za Hrvatsko ratno zrakoplovstvo. To je prije koji dan službeno izjavio premijer Plenković na jednoj medijskoj konferenciji i tu je zapravo sad jasno da ćemo još malo morati pričekati u odnosu na ono što smo očekivali. Dakle, u 12. mjesecu nakon što je provedena analiza i evaluacija ponuda se očekivalo da će odluka biti donesena negdje u 1. mjesecu. Sada je to definitivno pomaknuto uz objašnjenje da je jednostavno problem zbog potresa na Banovini jer se još saniraju njegove posljedice i da zbog toga treba pričekati. I na prvu ovo zvuči dosta loše, nagledali smo se i naslušali smo se zaista jako mnogo odgoda, čekanja, pričekat će se zbog ovog, pričekat će se zbog onog u posljednjih 10-15 godina koliko se priča o nabavi borbenih aviona. Tako da svima nama koji ovo pratimo i svima vama koji ste u tome na neki način angažirani, koji pratite tu situaciju, koji svi željno iščekujete i iščekujemo nove borbene avione za Hrvatsko ratno zrakoplovstvo, naravno da je to jedna doza razočaranja. Vidio sam brojne vaše komentare u prethodnom videu, vidio sam da ste mnogi od vas razočarani, ljuti, frustrirani i mogu to potpuno razumjeti. Vjerujte ni meni nije lako svako malo čekati, slušati. Evo, odgoda, uvijek se, kao da se nešto uvijek dogodi i u posljednjih par godina upravo na onaj način na koji bi bilo zaista teško predvidjeti da se dogodilo. Nagledali smo se tih odgoda, otkazivanja natječaja, ponavljanja natječaja. Evo sad smo zaista na posljednjoj prilici da nabavimo borbene avione i sad praktički posljednji trenuci, posljednji mjeseci da se to krene i da se to napravi i evo opet se odgađa. Dakle, sasvim je razumljivo da su živci sad već tanki. No, ja sam osobno i dalje, možda i kao nepopravljivi optimist, čvrsto uvjeren da ćemo borbene avione nabaviti i ne govorim to napamet. Imamo čak i izjave u javnosti, dakle od dužnosnika, da nabava ipak ide dalje, dakle nisu samo nekakve prazne priče ili nečiji čisti optimizam. A čini mi se da je možda bilo i prije tjedan dana otprilike ili možda dva, ministar obrane Banožić je pri posjetu 91. krilu Hrvatskog ratnog zrakoplovstva izravno spomenuo da su prioriteti HRZ-a nabava višenamjenskih borbenih aviona i helikoptera Black Hawk. Dakle, to je izjava koja je aktualna, koja je uslijedila nakon potresa, nakon što su utvrđeni razmjeri štete, posljedica itd. I to nije izjava koja je stara, koja je bila u nekom drugom kontekstu, koja bi recimo se mogla reći da se odnosila na period prije samog potresa kad smo svi očekivali i mislili da je stvar riješena i evo samo čekamo zadnjih tjedan, 2, 3 da se odluka službeno donese. Dakle, takve izjave se ne daju naravno od ministara napamet, ne daju se bez konzultacije sa najvišim državnim dužnosnicima i zbog toga vjerujem da je ona vrlo znakovita. Predsjednik Republike Milanović je odmah praktički nakon premijerove izjave o čekanju sa nabavom borbenih aviona izjavio da se to mora napraviti i da on čak očekuje da bi to bilo recimo u ožujku. Tako da je očito da namjera jasna i konsenzus ne samo unutar vladajuće stranke nego na političkoj razini i dalje postoji, da se i dalje želi ići u nabavu, da se u nabavu ide. I evo dobili smo taj neki vremenski okvir, 3. mjesec ožujak, što je rekao predsjednik. Sad, da li će to biti možda mjesec dana kasnije, vidjet ćemo. Inače, ako komentirate, lajkajte, dijelite videe i pretplatite se na kanal, pomažete mom radu i podržavate me, a ako ste u mogućnosti možete me i izravno poduprijeti putem Patreona i Paypala, za što sam linkove stavio u opis videa. Odluka o nabavi borbenih aviona i saniranju i spašavanju Hrvatskog ratnog zrakoplovstva je naravno nešto što se može promatrati u jednom političkom kontekstu lokalnih izbora koji se odvijaju u svibnju i očito postoji nekakva računica s obzirom na taj osnovni okvir za koji bi mogli reći 3. 4. mjesec, da bi to itekako moglo donijeti glasove. U što ja također vjerujem da je hrvatski narod svjestan koliko je važno njegovo ratno zrakoplovstvo i koliko je neophodno da ga obnovi.
Tako da vjerujem da s te strane u trenutku kada će se najneposrednije posljedice potresa na Banovini već uglavnom biti sanirane, barem za onu prvu ruku, da odluka će zaista uslijediti u 3. i 4. mjesecu. Naravno, sa svim tim odgodama koje smo gledali u posljednjim godinama ne možemo biti 100% sigurni, uvijek postoji taj jedan crv sumnje, nažalost. Može li se to odgoditi možda i nakon izbora? Nadam se da ne, ali opet ako bi odluka bila donesena najkasnije krajem svibnja, opet vjerujem da bi se postupak nabave, odnosno sama odluka, sastavljanje ugovora i tako dalje, da bi se opet stigao na onaj ultimativni rok da se ugovor potpiše do kraja ove godine. Dakle, vjerujem da i u toj opciji, koja ne bi definitivno bila nekako koju bi ja želio izabrati, da se ipak može sve stići obaviti. Dakle, moje osobno čvrsto uvjerenje, nije gotovo dok nije gotovo. Mi smo još uvijek u utakmici. Istina je da više nismo ni na produžecima, sada se bome već pucaju penali i znamo, svima nam je jasno da je ovo zaista posljednja prilika. Dakle, avioni se ove godine moraju nabaviti. Pošto poto. A podsjetit ću vas i na jedan drugi primjer tamo iz onog divnog ljeta 2018. kada su se također pucali doslovni penali i sjećamo se kuda nas je to odvelo, tako da vjerujem da će i ovaj put u konačnici stvar biti privedena uspješno kraju, da ćemo napokon odabrati novi borbeni avion, jer to jedna ozbiljna država si mora moći priuštiti. Dakle, istina je da su Hrvatsku pogodile u zadnjih godinu dana takve kataklizme koje nitko nije mogao ni na koji način predvidjeti. Možda ima neki matematičar koji će znati izračunati koji su bili izgledi da u praktički posljednjoj godini u kojoj se mora odabrati novi borbeni avion za Hrvatsko ratno zrakoplovstvo i potpisati ugovor, da Hrvatsku pogodi pandemija globalnih razmjera sa katastrofalnim posljedicama, odnosno katastrofalnim i kataklizmičkim globalnim posljedicama mjera koje se poduzimaju protiv nje, da u istom periodu Zagreb pogodi najjači potres u gotovo 140 godina, da onda krajem iste te godine Banovinu pogodi još jedan potres u jednom u 100 godina. Dakle, takve stvari da se pišu u knjigama ili snimaju filmovi, to bi već onako natezalo sposobnost čitatelja ili gledatelja da u to povjeruje. Dakle, zaista kad se tolike prirodne kataklizme naslažu u tako kritičnom trenutku i urote se protiv toga da se stvar privede bez drame kraju, zaista se možete započeti pitati što se sve to urotilo protiv Hrvatske i protiv našeg ratnog zrakoplovstva. Nažalost, evo, to je situacija koju imamo. Najvažnije je da se avioni nabave jer jednostavno ne može biti kompromisa oko ratnog zrakoplovstva. Lovačko zrakoplovstvo se mora održati, avioni se moraju nabaviti, a svaka ozbiljna država mora moći financirati takve stvari. Dakle, da li se može financirati kreditima, odgodama plaćanja, plaćanjem na rate, to je stvar financiranja, ali država ima mogućnosti. Država nije netko ko se zadužio u kreditima do grla pa će doći banka i deložirati ga iz nekretnine. Neće doći banka i deložirati stanovništvo iz države. Dakle, država ima mehanizme i ne može se uspoređivati sa pojedincima da može i mora financirati ovakve kritične nabave. Jer jednostavno sposobnost odvraćanja i jamstvo sigurnosti i slobode koju pružaju moderni višenamjenski borbeni avioni se ne može ničim drugim mijenjati. Nažalost, živimo na trusnom području, živimo i ne samo geološki, živimo u vremenima u kojima vidimo da tenzije, da ratna retorika sa istoka, da itekako je zabrinjavajuća i sloboda se jednostavno mora plaćati. Sada, u miru, dok tog mira još ima, se ta sloboda može platiti borbenim avionima, može se platiti novcem, može se platiti kreditima i na taj način se mogu sačuvati ljudski životi za 5, 15 ili 20 godina, jer imanje toga u trenutku kad zatreba može spriječiti rat, može spriječiti sukobe, može odvratiti agresora. Ako se nema u trenutku kad zatreba, onda je kasno i onda se nažalost plaća ljudskim životima. Recite mi u komentarima što vi očekujete, kako vi vidite završetak ove nabave, jeste li i dalje skeptični, da li se možete držati još tih par mjeseci, da li je još ostalo dovoljno nade.
i što očekujete u konačnici kada će stvar biti finalizirana.